Što je čakra solarnog pleksusa? Čakra solarnog pleksusa ili manipura na sanskrtu je subtilni energetski centar smještena pola puta između ljudskog pupka i baze prsne kosti. Prvenstveno je poznat kao moćna čakra i smatra se trećim energetskim centrom u sustavu hinduističkih čakri, koji ima ukupno sedam glavnih energetskih centara. Prikazana je žutom bojom ponekad s naznakama crvene i narančaste boje koje se nalaze u njegovoj slici. Obično se opisuje kao lotosov cvijet od deset latica koji odgovara deset faktora duhovnog neznanja, koji uključuju negativne ljudske osobine poput ljubomore i srama. Uravnotežena čakra plemenitog pleksusa pomoći će pojedincu da izrazi svoju egoističnu volju kroz djelovanje bez zahtjevanja, počinjenosti drugih ljudi kao i druge čakre unutar sustava, manipura je povezana s dijelovima ljudske anatomije. Najpoznatije je po povezanosti s jetrom i gušteračom, što je čakra najčešće razmatrana pri dijagnosticiranju problema s probavom i metabolizmom hrane. Neki iscrpljujući uvjeti koji mogu biti posljedica neravnoteže čakre solarnog pleksusa su diabetes, čirevi i refluks kiseline. Također je povezana s osjećajem vida, disfunkcionalna manipura može dovesti do problema s vidom. Či, ili energija životne sile, prolazi svoj put kroz sustav čakri i kaže se da razvija intricitete ljudskih ličnosti i polja aure. Energija počinje kao neutralna sila u baznoj čakri, a zatim se pomiče prema gore prema energetskom sustavu, gdje postaje želja u drugoj čakri kako se energija kreće kroz treći centar, ili čakra solarnog pleksusa, manifestacije naših egoističkih tendencija dolaze u prvi plan. Osoba s nerazvijenom ili disfunkcionalnom manipuro može biti depresivna ili povučena i patiti od niskog samopoštovanja. Ako osoba ima preaktivnu ili pretjeranu manipuru, može imati tendenciju da zlostavlja druge ili da pati od sumanutog razmišljanja čakra solarnog pleksusa ima i druge asocijacije. Smatra se da vibrira na frekvenciji je na glazbenoj ljestvici. Mnogi ljudi koji rade sa subtilnom energijom čakre će meditirati s tom vibracijom kako bi potaknuli čakru solarnog pleksusa da pravilno funkcionira. Astrološki znaci Manipura su Škorpion i Ovan, a pripadajući planeti su Mars i Sunce. Meditatori ponekad prakticiraju aromaterapiju s pripadajućim mirisima ružmarina i lavande i terapije bojama s jantarima, tigrovim okom i citrinom.